Zahvaljujem na, kako bi rekao, na pokroviteljstvu i ukupno ikakvih zamjerki medijima Bosni i Hercegovini. A da je došlo do određenog incidenta, vjerojatno bi mediji ovdje bili. Međutim, pošto mi sa tim već dugo vremena u toku, počašćen sam dolaskom veleposlanika i što sam imao časti u nekih 45 minuta izvijestiti o stanju u Stocu i da budem jedan od izvjestitelja, jel tako, kao načelnik općine, uvažavajući da je oni danas imaju dosta susreta u Stocu sa dosta ljudi, aktera u Stocu i da, i da sam dobio jednu uvjeravanje da će kod svih pozitivnih procesa u Stocu da ćemo imati potporu njih u našim daljnjim koracima, da ćemo sve uraditi da zajedno sa njima ili veleposlanicima Europske unije pa i direktorom OSCE-a u Bosni i Hercegovini da puno radimo na gospodarskom oporavku općine Stolac, na novim radnim mjestima, na ovim našim ljepotama da ih prezentiramo svima koji žele vidjeti i da mi Stočani možemo od toga živjeti. Važno je posjetiti Stolac i baš mi je drago što imamo ovu priliku danas posjetiti Stolac. Kao što često govorimo u misiji UEBS-a, OSS-a, moramo pratiti situaciju u svim općinama Bosne i Hercegovine. Stolac jeste općina u kojoj se nalazi i Hrvata, i Bošnjaka, i Roma. Ja stojim sada ispred dvije škole. To je poznata situacija. Sad smo čuli i od direktora i od nastavnika kakva je situacija u školama, osnovnim školama ovdje u Stocu. Imam i svoje zaključke. Važno je da će naša misija biti i partner za sve građane ovog Stoca, znači i ove opštine. Hoćemo i blisko pratiti situaciju ovdje. Želimo da vidimo i sve više reformi u sferi obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Direktori su objasnili da su standardi visoki, da su ocjene i rezultati dobri. Želimo vjerovati da će situacija u budućnosti biti čak i bolja. Sad nazad u školu.